Ivan Šreter je za mene jedna velika osoba. Smatram da je on živio u prvoj crkvi. Prvih 4-5 stoljeća da bi njega sigurno proglasili mučenikom i svetim, jer on je to bio. Kad sam dobio ponudu za snimanje filma o doktoru Ivanu Šreteru, odmah mi je postalo jasno da se radi o čovjeku iznimna života. Ivan je rođen u Pakracu 22. prosinca 1951. godine kao prvo od troje djece Danice i Josipa. Ja sam Ivana Šretera upoznala u najranijem djetinjstvu. Oboje smo Pakračani, oboje smo išli u crkvu. Ja ga se sjećam kao malog ministranta. A posebno mi se nekako usjeklo u sjećanje kad je sa velečasnim Pašićem išao u posjetu Blagoslova kuća. Bilo je opasno ići u crkvu, biti na vjeronauk, pogotovo ministrat biti. Međutim, on je hrabro rekao, ne mogu oni meni ništa. Već kao dječačić svjedočio je svojim životom vjeru. I mislim da ga to nije zbunjivalo, mada je u to vrijeme to itekako bilo nezgodno, pa čak za mnoge i opasno. Veliku je imao odgovornost na sebi. Morao čuvati i sestru i mene. A ako se meni još nešto desilo, onda još usput i dobio batina. Jer nije vodio brigu o meni. On je želio biti liječnik. On je uvijek, kad je krenuo u srednju fizioterapeutsku školu, onda je rekao da je njegova želja da ide za liječnika. A u šali su ga već kad je bio na praksi kao fizioterapeut, onako buckasti u bijelo kuti, pacijenti zvali doktore. U to vrijeme materijalne prilike obitelji bile su veoma teške. Otac krojač, troje djece, tako da se zapravo Ivica sam uzdržavao. Jedne godine smo dakle obojica stanovali u istom studentskom domu, u studentskom domu Moša Pijade. Ja sam bio u sobi 316, on je bio u sobi 310 i tako često smo se navečer viđali, razgovarali o svemu i svačemu. Njega je fotografija zanimala, zanimao ga je i amaterski film. A on je po mnogo čemu bio sasvim poseban čovjek. Rijetko rijedak. On je čovjek koji će se najprije pobrinuti za vas, a tek onda za sebe u bilo kojoj situaciji. Kad god je nešto zanimljivo bilo na televiziji, on nas je zvao da dođemo pogledati. Najčešće su to utakmice bile i mi bi gledali televiziju i uživali, a on je uživao da istovremeno on nama priprema hranu. Znam, evo tu upravo Frankopansko koju ovaj čas vidimo, da smo tu doživljavali divne dane, da smo tu proživljavali zajednički tu jedan rast, jedan neprestani unutarnji impuls da se pokrenemo, da ne možemo ostati kakvi jesmo, da ne možemo jednostavno biti ni tradicionalni kršćani, niti ja tradicionalni svećenik, niti on tradicionalni liječnik, nego da se mora nešto drugo dogoditi. Dolazi neka nova vremena. Da, Ivana sam upoznao u Frankopansko na vjeronaučnim sastancima i naročito druženjima poslije mise, gdje smo raspravljali o stvarima koji se ticali tada i crkvenosti, ali i nacionalnog i onog studentskog života. Tako da ste mogli o različitim stvarima s njim pričati i doći do nekog zaključka u smislu onom koji jednostavno da korigiram ili ja svoje stavove ili on svoje. Po završetku studija i obavljanja pripravničkog staža zaposlio se u bolnici za rehabilitaciju Lipik, dakle u ovoj ustanovi. Zaista iskreno mogu reći, ti 10 godina poznavajući ga kao liječnik, kao osoba, kao čovjek prije svega. Dakle, bio je uvijek 24 sata na usluzi svakome. Bio je izuzetno cijenjen liječnik, kvalitetan u svom radu, marljiv, vrijedan, stručan, sa nizom organizacionih sposobnosti. 90. godine, kada je došlo do reizbora ravnatelja,
Mi smo ga zaista svi podržali i izabrali. Smatrajući da takav čovjek koji ima i takvih menadžerskih sposobnosti, koji je zaista bio sposoban u tome, može voditi jednu, to je u krajnjoj liniji to je tvrtka, nije to nešto izdvojeno. Prema tome, svi smo smatrali da je to izuzetno, da je to prava osoba. Imao sam dojam da on ima neki talenat u sebi koji će se prije ili kasnije morati pojaviti u javnosti, u životu. A to je da on se kao da sprema na nešto što će njegov život označiti kao veliki, mučenički, ali i nešto što će ostati kao sjajno svjetlo našem hrvatskom narodu. 80. godina prošloga stoljeća dr. Ivan Šreter doživio je nesvakidašnji politički i medijski linč kad je pacijentu u zdravstveni karton umjesto penzionirani oficir Jugoslavenske narodne armije u rubriku zanimanje napisao umirovljeni časnik. Ja sam rekla nek se malo strpi, on je bio među zadnjim pacijentima, da ću ja pitati doktora Šretera želi li ga pregledati, može li ga pregledati ili ima vremena. Međutim, on je bio već je bio jako ljut, bio je nabusit. Kad je dobio to otpusno pismo, tog trenutka je on pozvao, naravno, tada režimske novinare, Babića Gorana. I sjećam se, ko sada sam otvorio novine, jer svako jutro smo imali vremena čitat novine. I onda sam ja upravo zapazio to i odmah, kažem, baš taj članak vidio koji je sporan izišao upravo o tom problemu. Ne? Kasnije sam Ivana sreo upravo tu u uredništu Glasa Koncila, upravo kad je on tu pokušavao i kad su novinari Glasa Koncila pomagali u tom smislu da se ta obrana, kako bih rekao, što kvalitetnije napraviti. Ja sam za slučaj doktora Šretera saznao izravno onda kad je bio optužen radi one famozne upotrebe časnika mjesto oficira. Došao u redakciju, tamo je bio Don Luka Depolo, ja i ostali, i priznajem da sam onda smatrao odmah da nema smisla od toga praviti veliku galamu, što sam i napisao ovdje u predgovoru, jer smo već imali iskustvo da nama svećenicima neće ništa država u tom kontekstu, ali da laici mogu stradati. Prvo časnik. Časnik nije nikakva NDH-ška riječ, to je riječ iz 16. stoljeća kad je prvi put zapisana. Zapisana je u 5-6 hrvatskih rječnika. To je imalo šire značenje. Šreter je poslužio samo kao upozorenje onima kojima je riječ jedino oružje i jedini način komuniciranja s javnošću. Tu je onaj paradoks, ali on izražava cijelo stanje hrvatskog jezika, da za upotrebu hrvatskog jezika su ljudi bili suđeni. To nije bio problem leksičke prirode, nego političke, jer jezik se tretirao na politički način. To je bila jedna nevjerovatna hajka na njega. Te stvari je onda diktirao komitet. I tu nema nikakvih dilema, nego naprosto kako je došla naredba iz komiteta, tako su oni mogli glasovati. Dakle, moja supruga i jedna kolegica su se suprotstavili tome. Ali njihov glas i njihova snaga i moć su zapravo bili potpuno tom trenutku minorni. U bolnici je dobio samo formalnu disciplinsku kaznu, ali ga je općinski sud u Pakracu optužio da je na javnom mjestu pisanjem vrijeđao i omalovažavao socijalističke, patriotske i nacionalne osjećaje građana na kaznu od 50 dana zatvora. Nakon žalbe, ta je kazna smanjena na 10 dana. Revoltiran i povrijeđen osudom, štrajkao je glađu, a u isto vrijeme je poslao na desetak adresa tada istaknutih i poznatih ljudi u Hrvatskoj u ono vrijeme, protestno pismo. Odgovor je primio samo od kardinala Kuharića, koji ga moli da prestane štrajk glađu i neka misli na svoje zdravlje. Kako je situacija postajala sve neizvjesnija, a poglavito nakon početka Balon revolucije, postajali smo sve više u strahu kako će se razvijati situacija u Pakracu. Bilo je očito da predstavnici lokalnih Srba ne primaju sa potrebnom lojalnošću demokratske promjene do kojih je došlo u Hrvatskoj. Prvi demokratski izbori su prošli, a mi nismo imali priliku glasati ni za jednu hrvatsku stranku. To je bilo naprosto tada u Pakracu nemoguće.
Nemoguće bilo osnovati prije toga stranku. I kad smo odlučili početi osnivanje ogranaka tamo, ja sam se čuo sa Ivanom Šreterom, ali je on i sam naravno imao želju, postojala je kod njega inicijativa i kod brojnih drugih ljudi. Naravno, u takvim okolnostima postojanja Jugoslavije, Jugoslavenske narodne armije, razmahane četničije u tim krajevima, nije ni bilo moguće osnovati Hrvatsku demokratsku zajednicu, bilo je po život opasno, dakle, kogod je pošao nešto napraviti u tom pravcu, bio je ili premlaćen, ili mu je zapriječeno, i tako dalje, ili su se osvećivali na članovima obitelji. No, dr. Šreter je bio uvjerenja da treba nastupati gandijevski. To je jedan kršćanski svjetonazor kod njega, koji je polazio od činjenice da je činio samo dobro u životu ljudima, bez obzira na nacionalnu ili bilo koju drugu pripadnost, i Česima, i Srbima, i Ciganima, i Hrvatima, i da mu se dobro mora dobrim vratiti. Ljudi u njega imaju povjerenje, u Srbiji imaju njega povjerenje, pa liječuje svakoga, nije nikad on pitao. Kaže, ja imam tu mogućnost, ja sam prednostni u odnosu na vas, ja ću preuzeti tu odgovornost. On je zaista preuzeo odgovornost u trenutku kad drugi nisu imali te smjelosti i hrabrosti. I upravo je dr. Šreter, kao humanist, čovjek kojima su ljudi najbliži, čovjek koji se uvijek zauzimao za mirna rješenja, on je dobro došao Hrvatskoj demokratskoj zajednici jer su mu ljudi vjerovali. I on je nama upravo to govorio, da se tamo događa nešto što može dovesti do neželjenih posljedica. Upravo zato što je vojna obavještajna služba tamo na terenu koja radi na naoružavanju pobunjenih Srba i dalje rade uporno na provokacijama i na uvjeravanju Srba da su ugroženi, da se vraća NDH, da jedini spas mogu naći ako uzmu oružje u ruku. Bilo je i razbijenih glava, i razbijenih autobusa, i materijalne, velim, štete, ali i ozlijeđenih ljudi. Milošević je kao šef Srbije uspostavio jednu kontrolu nad Jugoslavenskom armijom i ona je praktično sudjelovala u realizaciji njegove ratne opcije. Njegov ratni plan je bio pripojiti dijelove Hrvatske Velikoj Srbiji i veliki dio Bosne i Hercegovine. Jedan dio stanovništva koje je bilo indoktrinirano, ta indoktrinacija počela davno prije, i oni su mislili da, jasno, Jugoslavija nestaje, da se na ruševinama Jugoslavije stvara Velika Srbija, da u tom projektu armija mora odigrati ključnu ulogu. Otišli smo u Beograd, sazvali smo sjednicu predsjedništva i tamo smo rekli što se dogodilo. Da je KOS, konkretno general Vasiljević, izazvao te sukobe, da je to namjerno bilo izazvano, da se želio sukob, ali na sreću niko nije ranjen, niko nije ubijen. Međutim, izašli su tenkovi na ulicu, oni tamo nisu imali šta tražiti, posebno bez odluke predsjedništva. I onda vam nastupa, recimo, Bora Jović, koji kaže da on ima informaciju da je tamo masakrirano 40 žena i djece srpske nacionalnosti. Kaže da je pročitao u Titogradskoj pobjedi. Dakle, to je sve bila jedna propaganda, ne bi li se zaplašilo Srbe i da bi se dobilo da idu na drugu stranu. Jednog dana nam se priključio i dr. Šreter. Ja sam shvatio da je on neupitan autoritet među svojim suradnicima tamo, dok sam ja bio tamo, i oni koji su dolazili s njim to su pokazivali. Ja sam vidio da on drži sve konce u svojim rukama i smatrao sam da čovjek takvog profila ne bi trebao praviti tako velike rizike. Ili, kako sam jednom zgodom rekao, tamo gdje ne bi pametan stavio nogu, on je stavljao glavu. Vrlo hrabro. Neko će reći i ludo, ali ja mislim da je to bilo, da je on to radio iz dna duše, da je on radio s uvjerenjem da je to moguće postići na njegov način. Cijeli njegov slučaj pokazuje zapravo
da se je pravo stvaranje Hrvatske države stvaralo na terenu i da danas mi, kad govorimo o hrvatskoj samostalnosti, da smo u napasti previše pozornosti poklanjati vođama. Tako mislim da je slučaj doktora Šretera posebno značajan, da dođemo do baze, do naroda intelektualnog i radničkog, kako hoćete, seljačkog, koji je htio svoju državu. Treba reći da ovdje 1991. godine nije bilo života. Bili smo mi hrvatski vojnici, hrvatska policija, niko drugi. Civila, na prste nabrojat, nažalost, mnogi od njih su izginuli. Gospodarskih subjekata ništa, javnih ustanova nula. Ovdje gdje sedimo sad, tu je bila hrvatska vojska, na 50 metara je bila linija razgraničenja, znači prva crta bojišnice praktično u centru grada. Domaći su uvodili glavnu politiku na ovom području. Je u dogovoru sa Beogradom, sa društvom tamo, cijelom ekipom, ali oni su ovdje bili glavni, to je neosporno. Osim što su dolazile ove, hajde tako kažem, bande, šta ja znam, Šešeljevci, Arkanovci i tako dalje, male grupacije koje su radile što su htjele. Samo čekaju da sjeđu u Lipik i Pakrac i da isteramo jednom te ustaše. Ne mogu više izdržati. Evo i haubi se počeo tući od ozgode, sad po bolnici. Evo, nalazimo se kući doktora Ivana Šretera. Od samih granata kuća nije dobila nijedan direktni udarac sa granatom, zato što je u biti sve što je išlo završavalo u kestenju i aktiviralo se na kestenju. Kad mu je bilo najteže, Ivan je govorio svojim prijateljima kako mu se čini da službeno političko vodstvo ne razumije probleme njihova kraja. Bojim se da ta njegova primjedba, kako je on rekao, nije bez temelja. Jer za vlast, čak i za izabranu vlast, čak i za sabornike, uvijek postoji opasnost da dobiju glasove od naroda, a da ne prodru u misao naroda. Da u ime naroda govore, a da zajedno s narodom ne misle. Govorio je temperamentno, osjećao se da je liječnik, ali uvijek je nastao ne biti militantan. Mi smo danas ovdje pred zgradom Skupštine općine skupili se da se vidi i u ovom našem mjestu i u ovoj našoj lijepoj Hrvatskoj i diljem svijeta da Pakrac nikad ne može biti jednouman, da ne pripada nikome posebno već svima nama, da se vidi da i mi Hrvati, Česi, Talijani, Mađari, braća Srbi, svi ljudi dobre volje, jednako žele mir, ravnopravnost, sreću u Pakračkoj općini. Puštanim cijevima, miniranjima, skvrnavljenjima naših svetinja nećete postići ništa. I mi bismo mogli eksplozive davati pod vaše kuće, ali nam to ne pada na pamet. Nisam nikad pretpostavljao da će se Šreter baviti politikom i da će čak biti predsjednik neke stranke u mjestu. Međutim, i on je valjda kao i mnogi tada Hrvati zaključio da je jedinstvena prilika da se hrvatskome narodu pomogne. Imenovan je prvim predsjednikom općinskog odbora HDZ-a. To mu je zapravo i bio razlog zašto je navukao mržnju Srba. Iako on u svim svojim nastupnim govorima pozivao na mir i nenasilje, pa je malo i čudno zašto ga nisu poslušali, nego su ga ipak uzeli na metu, jer je zapravo bio najistaknutija politička ličnost ovog kraja. Gospodin Šreter bio predsjednik HDZ-a. Kod Srba je HDZ u ono vrijeme vršio persifikaciju kao nekakve, da ja tako kažem, ustaške politike. Nešto najcrnije što može biti za Srbe. I oni su njega tako i doživljavali, ti koji su vjerojatno to činili, kao da je on lučonoša svega toga. Pa nas dva smo i komunicirali i kontaktirali. Čak smo išli zajedno u sela da bi pokazali da prvi čovjek HDZ-a i prvi čovjek SDS-a imaju dijalog, razgovarao i da smirimo te tenzije. On je bio veoma umiren tih čovjek, human, kao doktor, kao liječnik. Nije bio prepoznatljiv u smislu neke velike političke retorike, neki
mislim, isključivih poruka, govorio o tom miru, toleranciji, vidio se da voli Hrvatsku, da je spreman za Hrvatsku učiniti mnogo toga. I taj naš kontakt koji smo imali, nažalost, on se odmah svodio na naše kontakte zbog incidenata koji se pojavili. Tako da je i s njegove strane, a i s moje strane išlo u tom pravcu da kod ljudi smirimo tenzije, da im poratimo vjeru u mir i zajedničku budućnost. I mislim da je on to dosta dobro radio i da je tome bio odan iskren. Ivanu je skrenuta pažnja da bude oprezniji, da s puno više opreza ide u njihova sela i inicira te razgovore. Očekivao je da će ti ljudi vratiti, da će ga razumjeti, da će vratiti isto mjeru. To je bila jedna njegovih zabluda. Ja sam ga na to upozoravao, ali on je rekao meni, Ante, to su ljudi kojima se mora prići na takav način. Tu je bio dosta neoprezan i je u jednom takvom nesretnom danu pao je u Kukunjevcu, u njihovu zasjedu, u njihove ruke. Oni da bi se dodvorili, morali su pokazati nešto, da tako kažem, neobuzdanog, nešto žestokog, nešto što bi pokazalo njihovu odanost i orijentiranost za Veliku Srbiju. Kod Šretera se posebno vidi tu da on nije ni sanjao o tome da bi Srbe iseljavao ili da bi stvarao etnički čista područja. Ni govor, on hoće zajedno živjeti sa Srbima, a neka oni priznaju da je to Hrvatska država. Kao što će Hrvat u Vojvodini biti Hrvat, priznat da je to srpska država. Taj jedan trijezni sud koji se pokazuje u liku doktora Šretera je zapravo bitan da ne padnemo u napast omalovažavanja stvaranja Hrvatske države. Ja mislim iz ovoga što znam o njemu da on duboko vjerovao u mir. On je vjerovao da Hrvati i Srbi, konkretno, ni drugi narodi, na području države Hrvatske mogu, ne samo da more, nego da mogu zajedno živjeti. Što mislite da li bio naivan? Pa, čujte, u našim uvjetima, na našim terenima, biti Hrvat iz dubine duše i biti katolik znači biti pomalo naivan. To je naša definicija, ali to je i naše biće. Ako se za ikoga može reći da je bio mirotvorac, onda je to bio Ivica Šreter. I da je osobito bio snažan u ovome, nikada ne mrziti svoje neprijatelje. Mada ne znam što čine, ja ću ih voljeti. I tu je bio velik. To je nevjerojatno. Ja mislim da je zato i morao poginuti. Ja mislim da je tu bio bijes njegovih neprijatelja. Nisu mogli trpjeti to da su oni bjesnili, da su uživali, da ga mrcvare i muče, a da on nije nigdje pokazivao ni mržnju ništa, nego naprotiv. Mrzio njihovog grijeha, volio njih kao ljude, želio njih spasiti upravo sa svojom ljubavlju. To mora biti plod poremećenog uma ili prevelike mržnje. Ja mislim da se u ovom slučaju radi o prevelikoj mržnji. I nažalost, s tim sada živim. Ta mržnja u zraku je i ja i danas osjećam. Bez obzira kako se vrijeme promijenilo. Ja mislim da je mržnja glavni uzrok što prijatelja Šretera nema među nama. To je trenutak kad se u stvari shvatiš da su se ostvarile najcrnje i najgorje slutnje i da sve ono o čemu smo bezbroj puta razgovarali kao nekakve mogućnosti, ali jo, naravno nikad nismo očekivali da bi se tako nešto moglo dogoditi, kad se ipak dogodilo. Nekako u to vrijeme je bio zarobljeni general Vasiljević, dan, dva iza. Pa je čak bila nekakva kombinacija da bi se napravila ta zamjena. Iz nekog razloga je general Vasiljević zamijenjen na neki drugi način i pušten, ali su naravno ostale i druge mogućnosti i jedna od tih razmjena, dakle jedan od tih ozbiljnih i fiksnih termina, je trebao biti 9.9. Pregovorači sa druge strane, bilo vojni, bilo civilni, jednostavno nisu imali pojma. O svakom drugom se je moglo razgovarati, moglo se saznat bilo što, sa nekima se uspjelo čak i vidjeti, ali o doktoru nije bilo nikakvih informacija.
Uvijek je neko nekom pričao ko je gdje bio, ko je s nekim bio. Priča, pogotovo ratne, to uvijek živi i uvijek se prepričava. I koliki su se vratili u Pakrac, Lipik, okolicu, ne može biti da nitko od njih, ni od koga nešto nije čuo ili da ne zna. To su laži. To je grozna, strašna, odvratna laž. To je baš potreba i želja da se ne sazna gdje Ivica je. Bez obzira mrtav, pokopan, što su pričali u dijelovima, bez obzira, pa kost je kost, pa daj mi kost, pa daj mi ruku, daj mi nogu, pa bilo šta. Bilo šta. Pa mi ćemo konačno obitelju staviti u grobnicu. Konačno ćemo pokopati u grobnicu. Konačno ćemo tam zapaliti lampaš i svijeću. Ja mislim da tu nema savjesti i da je iluzorno očekivati da će neko od tih koji možda i znaju nešto progovoriti ili bojeći se da će onda on upast dalje u nevolje, da će ga se procesuirati, ispitivati itd. ili zbog te solidarnosti sa tom velikosrpskom četničkom politikom i baš ga briga vjerojatno taj nije propratio jedno mučenje i jedno umorstvo nego više takvih umorstava i mučenja, pa mu je već savjest sasvim okoštala, dakle nema je. Isključivo ovdje prozivam ubojice i suučesnike, jer to nije napravila jedna ruka, jedna osoba. Jer to je bilo i planski da ga se otme i dogovor. To nije slučajno sve bilo. Između ostalih, razgovarao sam i sa čovjekom koji ga je ispitivao u zarobljeništvu. U njegovom su rokovniku hrvatski branitelji pronašli zapisnik saslušanja u kojemu piše odlučeno likvidirati. Iako je osuđen na zatvorsku kaznu od 16 godina, na suđenju je izjavio da ne zna tko je ubio doktora Šretera i gdje se nalaze njegovi posmrtni ostaci. Ali ako on ne zna, tko bi mogao znati? U svakom slučaju, moja ocjena i moje mišljenje, od kojega ne odstupam, da Veljko Džakulas nosi veliku odgovornost za sva ona događanja na području Zapadne Slavonije. Bio sam protivnik samog tog rata, što mnogi to ili ne znaju ili ne žele shvatiti ili nisu toliko bili upućeni, pa onda to drugačije doživljavaju cijelu tu moju ulogu. Lider je bio gospodin Džakula, inženjer Džakula. Jeli? Ako on ne zna, teško bi bilo kazati sada i meni neka imena. On je bio u organima te pobunjeničke paradržavne vlasti. On je znao tko je... ko vodi i tko rukovodi, ko zapovjeda logorom Bučije. Dakle, on bi trebao znati i ljudi koji su mu bili najbliži. Prije bi na to pitanje mogao da odgovor komandant teritorijalne obrane, koji je imao vlast, realnu vlast, suštinsku vlast. Ne mogu da znam ništa o tome, jer nisam imao nikakvu vlast. Čak sam bio progonjen tih dana rata, svih dana rata sam bio progonjen od ljudi koji su bili komandanti. I da sam se i raspitivao i kad sam pitao za ljude šta se to događa, poručujem da čutim, da ne turam nos, da bi mogao i ja završiti kao i mnogi drugi gdje su završili. Mislim da bi trebalo krenuti tragom onog šefa policije koji je bio na Bučiju. Vjerojatno on nešto zna, barem imena ljudi koji su to bili umješani, pa onda slijedom tih ljudi koji su privodili, tukli ili premlaćivali ili koji su pokapali, da se vidi neko sa te strane, mislim da bi se tu tim tragom trebalo ići. Ja sam u nekoliko navrata dok sam bio član vlade javno i sa sjednica vlade proziva i poziva te ljude da ako ne ništa radi humanosti, moraju dati informacije na bilo koji način o mjestima gdje su sahranjeni. I nisam dobio nikada adekvatnu reakciju. Taj zid šutnje je teško probiti. Možda netko ostavi u kakvim zabilješkama koje ćemo u arhivima danas sutra naći, ali u bližoj budućnosti ne očekujem da će se probiti taj zid šutnje. Kada bi se on probio, onda bi se desila i promjena u jednoj kolektivnoj svijesti i to bi bilo vrlo dobro za jednu i za drugu stranu, za naš suživot, ali za sada nisam optimista. Možemo samo apelirati. Tu bi mogla učiniti više možda Srpska pravoslavna crkva. Između ostalog, normalno je bila komunikacija, iako je to dosta skromna i sa srpskom stranom, jer je Srbija u to vrijeme se tek počela otvarati, ali ključni problem Srbije je što ona nije
definitivno došla do točke da se odredi prema ratnom zločinu. Sve što znamo o tom periodu od dana zarobljavanja pa do danas znamo praktično zahvaljujući toj činjenici da je doktor Solar proveo to vrijeme zajedno s njim. Ja sam dovezen iz bolnice Pakrac u selo Branešci. U selu Branešci su me istovarili iz auta i u domu počeli ispitivati. Ispitivali su me o mojim odnosima sa doktorom Šreterom, o načinu suradnje sa doktorom Šreterom. Nakon toga su me ovo stavili u tu jednu prostoriju gdje su me još jedno vrijeme tukli i iza toga su me ujutro dovezli u ovu kuću. Doktor Šreter bio jezivo istučen. On je imao prelom lijeve podlaktice, imao je prelom lijeve skapule, lijeve lopatice i bio je sav plav, nije bilo komadića kože na tijelu koja nije bila plava. A šta tu čovjek može da kaže za takav oblik ponašanja prema čovjeku? Nekoga uhapsiti, lišiti ga slobode, onda ga mučiti, prebijati, maltretirati, da ne kažem i dotući. To ne može niko normalno raditi. Kad kažem niko normalno, ne mislim da nisu odgovorni, da su nenormalni, da su budale. Ali ponašanje je divljačko za svaku osudu. Doktor Šreter je počeo 23. štrajk glađu i jeo je samo kupine koje sam ja nabrao na ovoj živici oko ove kuće. Tu su nas čuvali ljudi iz Požege, ljudi iz Slatine i ovi oni koji su došli sa dragovoljcima iz Srbije. Ja se u ovom logoru nisam bojao za svoj život direktno, nego sam se bojao da ne učinim sebi nešto, jer sam bio u takvoj depresiji da jednostavno nisam mogao vladati sobom. Jer svi postupci i čuvara i svega obezvređuju potpuno čovjeka kao čovjeka. Mi smo stavljani ovdje na jedan animalni nivo samoodržavanja i ništa više. Sjećam se 6.10.1991. kad mi je rečeno doktor Šreter je ubijen, tebe ćemo pustiti kad budemo htjeli. I ta abolicija se krivo tumačila, možda se krivo tumači i sada. Nitko nije aboliran za izvršenje ratnog zločina. I svaki onaj koji je sudjelovao u ratnom zločinu, na njega se abolicija ne odnosi. Abolicija se odnosi za one koji su bili zahvaćeni pobunom, ali koji nisu učinili ratni zločin. Koordinacija 10 udruga iz Domovinskog rata ovdje s područja Pakraca i Lipika, gradovi Pakrac i Lipik, pokrenuli su ponovno aktivnosti da se logor Bučje pokuša što više raščlani, da vidimo da li stvarno ima elemenata da neko od ljudi koji su danas ovdje ili negdje drugdje doživi pravičnu osudu. Za logor Bučje praktično nitko nije odgovarao. Vidite i ovaj vaš film, da treba poticati one koji su zaduženi za iznalaženje dokaza. Dok god se i zadnji slučaj ne riješi, dotle imamo mi obvezu, moralnu obvezu prema onima koji su poginuli, da se do kraja rasvijetli svaki slučaj. Na 50. obljetnicu rođenja prijatelji Ivana Šretera osnovali su zakladu koja nosi njegovo ime. Možemo pričati ne znam čemu, ali evo, Ivan Šreter. Zašto ne bi bila zaklada Ivan Šreter? Doista, to je ljudina, to je čovjek za ugled u cijelom svijetu. Mislim da je to putokaz i da se treba na tom putokazu pokazati ljudima doista o životu i vrednotama tog čovjeka i mi to pokušavamo preko zaklade. O pravim herojima koji su stradali na ovaj način kao što je Šreter stradao ili možda još na gori ili na neki drugi način, mi nemamo prilike skoro nikada čuti. 1992. godine akademik Babić pokrenuo je natječaj za najljepšu novu hrvatsku riječ.
Od 2007. godine ta nagrada nosi naziv dr. Ivan Šreter. Neke od riječi koje su pobijedile na natječaju postale su sastavnim dijelom hrvatskog govora, kao na primjer naplatnica koja je pobijedila 2008. godine. Do naplatnice sam došao sasvim slučajno. Slušajući izvjestitelje na televiziji, bilo je neobično da se javljaju sa naplatnih kućica. Naplatnica je bila puno jednostavnije i nekako meni puno bliže. Kako su nam 70 godina nametali direktno, recimo, vojno nazivlje, sudsko nazivlje, upravno nazivlje i tako dalje, počelo se zaboravljati hrvatske riječi. I sada ponovno slobodom hrvatskom, jasno da se Hrvati vraćaju hrvatskom jeziku. Jedni ne znaju što je to hrvatsko, a drugi su stekli navike, ipak kad znaju, neće da prihvate hrvatske riječi. Kada je natječaj počeo ponovno, onda se javila zaklada doktora Ivana Šretera da je spremna pomoći novčano nagrade, jer jezik je ono što se kaže živi na pozitivnoj nuli. To je jedno od najljepših događanja tijekom godine koje se uopće dogodi na području Pakraca. To za naš grad znači puno. Jedan od pozitivnih brendova našeg grada, danas je to moderno tako reći, je dr. Ivan Šreter, a nadam se evo kroz ove godine da će postati upravo i ova nagrada za najljepšu, najbolju hrvatsku riječ. Dr. Ivan Šreter poginuo je u Domovinskom ratu kao najviše rangirani dužnosnik Republike Hrvatske, vršeći dužnost predsjednika kriznog štaba za zapadno-slavonsku regiju. Grad Lipik, u kojemu je radio kao liječnik i ravnatelj Lipičke bolnice, odlikovao ga je nagradom za životno djelo. Predsjednik Franjo Tuđman odlikovao ga je redom Petra Zrinskog i Frana Krste Frankopana te počasnim činom pukovnika Hrvatske vojske. Župni list Zov Kalvarije, koji je pokrenuo, izlazi još i danas. Iza sebe je ostavio posinka Vitomira, koji je u obitelj Šreter došao na udomljenje kad je imao samo 6 mjeseci. Ivan ga je želio i formalno usvojiti, ali to nije bilo moguće jer nije bio oženjen. Vitomir je unatoč tome uzeo prezime Šreter. Mama je bila mama, a Ivica je bio uvijek Ico. To ono što smo pričali, evo, prije nego što smo uopće počeli raditi, znači kao neki stari brat, ali stari brat bi se rekao s nekim jakim autoritetom. Smatram da je prošao super život, da je u pravom trenutku odgovorio do kraja na izazove svog života. Mislim da bi on ponovio sve i sve bi išao ponovo. Samo da bi postigao mir i da bi postigao Hrvatsku na svome. Da je tu među nama, on mislim da bi rekao, draže mi da sam ja poginuo nego da je neko zbog mene poginuo. Smatram da je to primjer koji bi mnogi ljudi trebali slijediti. Ne samo stari njegova generacija, već i mlađi ljudi poput nas, naše generacije, bez problema da bi to mogli usvojiti. Dakle, on bi trebao biti promulgiran kao svetac mirotvorac. Ako je, recimo, jedan Ivan Merz bio proglašen, smatram da ovaj može još više, ovaj plus toga još bio i mučenik. Ne samo da je zastupao ono što je zastupao Ivan Merz. Čak moram reći da je on volio Ivana Merza, da mi je znao čak i spomenuti da mu je on bio pomalo ideal. Čim čovjek postupa prema neprijatelju s ljubavlju, on je vrhunski kršćanin i mučenik. On je zapravo objektivno svetac. Sramota je neizbrisiva za Pakrac da zajedno živeći minirate nam ulazna vrata u crkvu u koju ne idete. Razoriste svetog Josipa koji je prošao i prvi i drugi svjetski rat. Ogradite se od ekstremista. Recite ko je to pa se ogradite od njega. Zločin je stavljati eksplozive i pod javne zgrade i pod naše domove. Mi vam takvim načinom nećemo vratiti, a vi se ogradite od ljudi koji to rade. Sjećanje na doktora Ivana Šretera ne bljedi, dapače, s protekom vremena sve je jasnija i njegova slika i njegov lik, a bome i njegovo djelo
i poruke koje je širio kao jedan veliki mirotvorac, kao jedna velika hrvatska žrtva domovinskog rata. Neka mi vječna hvala i slava za sve što je učinio za naš grad Pakrac, za našu slobodnu i nezavisnu Republiku Hrvatsku.